Izvučene su grupe za svjetsko u Katru. Hrvatska nije prošla loše, a Srbi su zapali u grupu smrti. Nizozemcima i Englezima možda je lak posao, no zanimljivo križanje u nastavku. Da ne odugovlačim previše, proletit ćemo kroz svaku grupu, malo prokomentirati pa u idućem videu detaljna analiza grupe, te što nas to čeka u budućnosti. Nakon dugovječne ceremonije gdje smo vidjeli novu maskotu Lajeba te silne milijarde koje su utučene za ovo svjetsko, mnogi bi rekli da će biti možda čak i najbolje. Sve je u jednom gradu, čak će se moći pogledati 3 utakmice dnevno, dakle show, a avionska karta nije preskupa. Bacamo se dakle na grupe. Skupina A. Skupini A prvo mjesto zauzima Katar, zatim tu su Ekvador, Senegal te Nizozemska. Definitivno Nizozemci uzimaju prvo mjesto, drugo vjerojatno Senegal, no možda Ekvador tu zagorča život Senegalcima, dok Katar će tu biti samo na reviji. Zatim slijedi skupina B. U skupini B su Engleska, Iran, SAD te čeka se dakle za ostali dio gdje Wales igra protiv Škotske ili Ukrajine, dakle za ostali dio ždrijeba. Englezi relativno imaju lak posao, a za drugo mjesto će biti ravnopravna borba. SAD koji prošli godina je puno ulagao u sport, Iran koji je dakle pokazao da može odlično igrati, te vjerojatno Wales ili Ukrajina, a možda čak i Škoti, nikad se ne zna. Zatim slijedi skupina C. U skupini C nas očekuju Argentina, Saudijska Arabija, Meksiko te Poljska. Definitivno Argentina bi ovdje trebala uzeti prvo mjesto. Što se tiče ostatka grupe, Saudijska Arabija zasigurno otpada i ona je tu uljez, dok Meksiku dajem blagu prednost naspram Poljske. Poljaci su se puno mučili protiv Šveđana u ovim kvalifikacijama, dok Meksiko stvarno ima odličnu igru, tako da bit će zanimljivo. Skupina D. Francuska, sad Peru čeka Australiju ili Emirate te Danska i Tunis. Dakle, zanimljiva grupa, Francuzi prvi, Peru koji može jako puno pružiti, odlični Danci, Tunis koji je tu vjerojatno uljez, no i Tunis ima odličnu igru, tako da sve je moguće, ali dajem prednost Francuzima te Danskoj. Zatim slijedi skupina E. Španjolska, Kosta Rika ili Novi Zeland te Njemačka i Japan. Definitivno ovdje svi očekujemo Španjolce i Njemce, no sve je moguće. To se tiče Kosta Rike, Novog Zelanda, Japana, borba. Skupina F, Belgija, Kanada, Maroko i Hrvatska. Dakle, Belgija koja je proteklih godina bila prva na FIFA rankingu, Kanada koja je se pokazala kao najjačom trenutno državom Sjeverne i Središnje Amerike, čak je bila ispred Meksika, dok Maroko, uvijek neugodni Maroko koji vodi Vahid, ako se ne varam, sve je moguće, no Hrvatska bi trebala pobijediti Kanadu i Maroko, a s Kanađanima nismo do sad nikada igrali, dok s Belgijcima imamo 3 pobjede, 3 poraza i 2 neriješene. Belgijci su na prošlom svjetskom u Rusiji bili 3., a mi 2., tako da sve je moguće. Detaljna analiza naše grupe bit će u nekom od sljedećih videa. Skupina G. Opet je se ponovilo, dakle, Brazil, Srbija, Švicarska te Kamerun. Kamerun je igrao sa Hrvatskom 2014. Napredovali su dosta od onda, neugodna Švicarska, Srbija koja se digla. Brazil je tu i dalje favorit, no Srbija i Švicarska mogu itekako zagorčati život. Mnogi kažu da je ovo grupa smrti, a tako i izgleda. Dosta izjednačena borba. Te zadnja skupina, skupina H. Portugal, Gana, Urugvaj i Republika Koreja. Portugalci su definitivno i dalje u samom vrhu, sigurno prvo mjesto, dok Gana, Urugvaj i Koreja su svi podjednaki. Urugvaj nije više na onom nivou kojem je bio kada je imao Diega, kada je imao dakle Godina i tako dalje, dok Gana i Koreja su se digli, tako da sve 3 ekipe su podjednake. Ali ispred Gane i Koreje, eto, dao bi prednost Urugvaju. Prema ždrijebu Hrvatska otvara svjetsko sa Marokom u srijedu, dakle 23.11. Nakon Maroka slijedi utakmica s Kanadom u nedjelju 27.11. te treća utakmica, zadnja utakmica grupe je protiv Belgije 1.12. četvrtak. Evo da krenemo sa samim Marokom, on je 24. na Fifinoj ljestvici, vodi ga Vahid Halihodžić, dobro nam poznati. Pa šta reći o Maroku, 3-5-2 sustav igre, dosta igrača iz Sevilje, španjolski taj Melos, također tu je Hakim iz PSG-a, ekipa koja ako se dobro posloži može jako puno pružiti, no vjerujemo da i dalje nisu nam dorasli. Detaljnije o njima ćemo u nekom drugom videu. Zatim Kanada, protiv Kanade nismo do sad nikada igrali, ovo im je tek drugo svjetsko prvenstvo, glavna zvijezda im je Davis iz Bayerna, dok za oko nam zapada njihov vratar Borjan, rodom iz Knina, koji igra za Crvenu zvezdu, jako zanimljiva dakle informacija. I naš najveći rival u grupi je Belgija. Belgija je trenutno druga na Fifinoj ljestvici, protekle 3 godine je bila prva. Šta pričati o Belgijcima, Lukaku, Mertens, De Bruijn itd. Mnogi kao manu Belgijaca ističu tu staru zadnju liniju sa Fertongenom, Denairom, Alderweyrom, no tu je i Courtois, tako da jako teška priča. No imat ćemo i mi vjerojatno što za reći. Nakon ždrijeba komentar je dao i Zlatko Dalić gdje kaže da smo mogli gore proći ali i bolje, te da smo spremni, da idemo utakmicu po utakmicu, te da ćemo to lako riješiti kao što se svi nadamo, samo lako i kao u Rusiji, 1 po 1. Svjetsko prvenstvo u Kataru će trajati 28 dana, igrat će se 64 utakmice, te vjeruju da će biti preko 3 milijuna fanova. Zanimljiv je bio i smijeh šejka, dakle sve se može kupiti, sve se može potplatiti, tako da očekujemo Katar u nastavku prvenstva. U nekom od idućih videa analizirat ćemo baš detaljno grupu, naše protivnike, bacit oko i na susjede, te prediktat ćemo tko će pobijediti, tko će proći. Čekamo dakle taj Fifin prediktor da izađe i to je to. Ekipa, zapratite nas na Instagramu @lažna9, zaletite se možda i do fejsa, ostavite dole komentar, prolazimo li grupu, prediktajte rezultate, a mi ćemo u nekom od idućih videa to sve analizirati. Te pozdrav do nekog sljedećeg videa. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj sudac kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku. Zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel,